Ja ću opet reći svoje mišljenje i ono što mislim da je istina. Dakle, to je ono što sam mislio kad sam rekao da se ovdje jasno već vide obrisi kampanje i zadani polovi, međutim, i sad ću još jednom upozoriti, ne želim skrenuti pozornost sa glavnih odgovornih krivaca, ono što je rak rana hrvatskog društva, a to je ovakav način vođenja hrvatske države kako je demonstrirao Andrej Plenković. A što se tiče, dakle, ovih ipak manjih bitnih, ali ipak manje bitnih stvari, reći ću vam svoje mišljenje na sljedeći način. Prvo i osnovno, što sam davno govorio za gospodina Pavu Vujnovca i PPD, pa i ovaj odnos gospodina Radića, poslovni odnos kojeg je imao sa Lovrinčevićem i tako dalje, mimo politike, to su poslovni ljudi. U poslovnom svijetu ja nisam poslovni čovjek, svi znamo da je to nemilosrdna konkurencija i unutar domaćeg tržišta i inozemnog tržišta gdje se koristi različitim metodama. I tu ne treba otkrivati toplu vodu, tu sam rekao da je zadatak hrvatske države uvijek osigurati hrvatskim poduzećima, poljoprivrednicima što je moguće bolju poziciju u odnosu na druge. To koristiti na način da se pokušava izmanipulirati u ovoj aferi i poentirati, mislim da je loše. Prvo, odvraća pozornost Andreja Plenkovića. Drugo, jer zapravo podređuje budućoj kampanji ili kampanji koja je u tijeku i istinu i argumente i daje, što me najviše strah, naznake kako će se upravljati ako dođe do smjene vlasti, ako ti neki koji to koriste uzmu. Zašto vam ovo govorim? Zato što su isti ti neki upravo iz pozicije zaštite ministra gospodarstva u ovoj situaciji, kada smo inzistirali da mora ići i predsjednik uprave Hrvatske elektroprivrede i za njega zadužen ministar gospodarstva i Andrej Plenković, neki su izuzeli samo jednu osobu. Svima nama nije bilo jasno zašto se to radi. Toliko smo stiskali na odboru da su nam onda kolege neke iz oporbe poručile, pa gledajte, nema smisla jer 20 i nešto puta smo to pokušali i nije išlo. To je besmisleno. Naravno da se mi s tim nismo složili i nismo znali što je razlog, osjetili smo da nešto ne valja. Samo 2 ili 3 tjedna nakon te iste kolege su krenile sa dalje inzistiranjem na smjeni Grlić Radmana, jer odmah je nova afera došla, i ministrice Vučković, ministrice poljoprivrede. A danas je to jasnije zašto. Neki akteri iz oporbe su štitili tog čovjeka jer je sad nedvojbeno, jer su preko njega imali prvo povlaštenu informaciju i drugo, pojačan nastup u određenim medijima. Ne želim skretati pozornost, dakle, odgovaram isključivo na vaše pitanje, ali kakva je poruka, dakle, i koja je razlika takvih ljudi u odnosu na aktualnu vlast, ako ste zbog dolaska na vlast spremni štititi takve ljude koji nisu vaši članovi usput, nego imate korist od njih, što ćete biti kad budete na vlasti i budete raspolagali sa velikim sredstvima, što ćete tek onda biti spremni napraviti da ostanete na vlasti? E, to su loše poruke koje, opet kažem, su danas drugorazredne u odnosu na ovu stvar koju imamo vezano za Andreja Plenkovića i vladu, a ja sam i tad rekao, znajući otprilike, osjećajući u pozadini što se događa, možemo ovdje govoriti i naravno da se u poslovnom smislu ovi ljudi poznaju i da tu postoje određene relacije, od toga ne treba bježati. Međutim, odmah sam tvrdio, budući da znam te interne odnosti unutar HDZ-a, da je riječ o sukobu struja unutar HDZ-a. Svi znamo zagrebačku priču, svi znamo animozitete, svi znamo ko je trebao biti predsjednik HEP-a umjesto Barbarića po mišljenju Ministarstva gospodarstva, čovjek koji je sad umočen puno veće afere oko 1 milijardu kuna, jel, INA i tako dalje. I nevjerojatno mi je da je dio kolega iz oporbe se stavio u funkciju korisnih idiota i išao služiti toj agendi. Meni je bilo jasno da je riječ o unutarstranačkom sukobu HDZ-a, gdje je neizostavno odgovoran Andrej Plenković kao prvi. Jasno da sam, nažalost, jednako tako u trošku svih nas, u trošku hrvatske javnosti, što kažu, uzeo kokice i promatrao kako će ova priča izaći, a ona, vidjeli ste, ne može izaći na dobro po sve nas i odgovornost je tu jasna. Tako da u ovom trenutku ja se doista s kolegama iz oporbe u tom smislu ne želim baviti. Podržavam sve njih koji su, jednako kao što su oni nas podržali početkom godine u inzistiranju na smjeni Andreja Plenkovića, mislim da je to trenutno najveći požar koji moramo ugasiti, dakle, riješiti se ovakve vlasti. Međutim, kad ste me već pitali,
neke najave i na što su sve ljudi spremni napraviti da bi došli u poziciju nisu dovoljno optimistične i dobre, jer zapravo jako sliče na potpis kojeg imamo i danas, taj kriminalni koruptivni potpis gdje po cijenu vlasti smo spremni na sve.